Molitva sa siromahom Lazarom kad je čekao mrvice s bogataševa stola. Bože moj, ti jedini do kraja poznaješ ovu žestoku glad koja mi u utrobi gori. Živo žudim da bar mrvice s bogatoga stola dođu do mene. Bolest me shrvala, tijelo mi izjedaju gnojni čirevi i nitko ne zna više kako sam ovamo dospio, nitko ne mari. Ali sada te molim, Gospodine, za ovoga bezimenog bogataša, jer sada mu je čas da promisli koliko mu grimi iz tanani lani sjajna gozba iz dana u dan, ništa neće vrijediti kada mu tijelo polože u podzemlje, umjesto muka i u pakleni oganj. Sada neka se sjeti svoje braće, sada neka otkrije da i sitni ostaci postaju obilje ako tvoju riječ posluša. Pokreni mu srce da sada prijeđe prag i pronađe me, poslije će biti kasno. Sada mu mogu donijeti čašu utjehe ako me ti pošalješ, Gospodine. Pošalji me i cijeloj ću mu obitelji posvjedočiti o vječnoj ljubavi u očevu krilu, o Mojsiju i o svim prorocima koji donose obraćenje, najavljuju beskrajno božansko milosrđe. Sada mogu otvoriti srce i reći: ja sam tvoj brat za cijelu vječnost. Amen.